solidarnost i razumijevanje i pomoć svim onima koja je potrebna. Danas smo čuli jednu lijepu propovjed zagrebačkog nadbiskupa Dražena, koja je zaista potakla sve nas i na promišljanje i na introspekciju o stvari značaju Božića. U današnjem suvremenom svijetu kada smo nerijetko i površni i sebični, zato su ove njegove riječi itekako vrijedne za sve vjernike, ali i za sve građane, da malo promislimo o načinu i smislu života i onoga kako djelujemo i privatno i javno u društvu. Stoga, evo, s tim mislima svima još jednom želim da ovaj Božić provedu u sreći, ljubavi i veselju. Kako ste doživjeli kritike u božićnoj čestitki od predsjednika Milanovića? Bit će da imamo komentare danas lijepo.